Bože, smrt je baština grijeha Adamova, koja prelazi na sve naraštaje. Nju si uništio mukom Isusa Hrista, svoga Sina, našega Gospodina. Po zakonu naravi mi smo slika Adamova. Daj molimo da po milosti posvetnoj budemo slika Hristova, koji živi i kraljuje u vijeke vijekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Gle, uspjet će sluga moj, uzvisit će se, podignuti i uzdići veoma. Kao što se mnogi nad njim užasnuše, tako mu je lice neljudski bilo iznakaženo, te obličje više nije naličio na čovjeka, tako će on mnoge zadiviti narode i kraljevi će pred njim stisnuti usta, videć ono o čemu im nitko nije govorio, shvaćajuć ono o čemu nikad čuli nisu. Tko da povjeruje u ono što čusmo, kome li se otkri ruka Gospodnja? Izrastao je pred njim poput izdanka, poput korijena iz zemlje osušene. Nebijaše na njim ljepota i sjaja da bismo se u on zagledali. Ni izgleda da bi nam se svidio. Prezren bijaše, od ljudi odbačen. Čovjek voli, vičan patnjama, od kog svatko lica otklanja. Prezren bijaše, obesjenjen. On slabosti naše ponije, naše boli uze nase, a mi ga držat smo udareni, od Boga pogođeni, poniženi. Za naše grijehe on probode, za opačine naše sada. Na njega pade kazna radi našeg mira, njegovom se modricom izliječi smo. Poput stada svi smo mi lutali, svatko je svojim okrenuo pute. A Gospodin je svalio na njih bezakonje nas sviju. Zlostavljaku ga, a on se pokori i usta svojih ne otvori. Ko jaje na klanju odvedoše ga, ko ovca nijema pred onima što strigu, usta svojih ne otvori. Iz pritvora je i sa suda ode, tko se brine za njegovu sudbinu? Da, iz zemlje živih uklonje, za grijehe naroda svog na smrt izbije. Ukop mu dadoše među zločincima, a grob ubi s bogatima, premda ne počini nepravde, nit mu usta laži izustiše. A Gospodinu se svidje pritisnuti ga bolima. Žrtvuje li život svoj ko naknadnicu, vidjet će potomstvo produžiti sebi dane i Gospodnja će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnja duše svoje vidjet će svjetlost i nasjetiti se spoznajom njezinom. Sluga moj pravedni opravdat će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Zato ću mu mnoštvo dati u baštinu i s mogućnicima plijen će dijeliti, jer sam se predao na smrt i među zlikovce bio ubrojen, a on grijehe mnogih ponese na sebi i zauze se za zločince. Riječ Gospodnja. Oče, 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 u ruke Tvoje predajem duh svoj. Oče, Oče, u ruke
čvrsto se držimo vjere, da nemamo takva velikog svećenika koji ne bi mogao biti suparnik u našim slabostima, nego poput nas iskušava nas svime osim grijehom. Pristupajmo dakle smjelo prijestolju milosti, da primimo milosrđe i milost nađemo za pomoć u pravi čas. Da Krist je u dani svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti i bi uslišan zbog svoje predanosti. Premda je sin iz onoga što trepati, naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnog spasa. Riječ Gospodina. Pa udari slugu velikog svećenika i ocijenja.
smiješe bude slovu ovo, sluga se zvao Markovo. Na to Isus reče Petru, čašu koju mi dade Otac, zared da ne pije. Tada će ta zapovjediti židovske sluge, uhvatiše Isusa, te ga sve zaše. Odvedoše ga najprije Ani, jer objaše ta Kajfe, velikog svećenika one godine. Kajfa pak ono svjetova židove, bolje da jedan čovjek umre za narod. Za Isusom su išli Šimun Petar i drugi učenik. Taj učenik bijaše poznat s velikim svećenikom, pa s Isusom uđe u dvorište velikog svećenika. Petar ostava nikod vrata. Tada taj drugi učenik, znanac velikog svećenika, iziđe i reče vratarici, te uvede Petra. Na to će sluškinja vratarica Petru. Od Kajfe u dvoru upravitelje, bio
protiv ovoga čovjeka? Odgovorne mu. A Pilat ponovno iziđe i reče im.
naše. Latinski i grčki, na to glavari
svakom vojniku podio, a uzeše i donju haljinu, koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zato među sobom, ne. Tak
kako Josip ode i skine Isusovo tijelo, a dođe Nikodem koji je ono prije bio došao Isusu noću i donese sa sobom oko stolibara smjese, smirne i aloja. Uzmu dakle Isusovo tijelo i pobiju ga u povoje s miomirisima, kako je u Židova običaj za uho. A na mjestu gdje Isus bio raspet, bijaše vrt i u vrtu u nov grob, u koji još niko ne bijaše pološe. Ondje, dakle, zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa. Riječ Gospodnja. Pitamo se kakav je to Bog ako mora patiti, ako mora trpjeti, ako mora umrijeti. Zar On nije svemoćan i besmrtan? I preko ovih pitanja koje nam dolaze danas u misli, dolazimo i do onog temeljnog pitanja. Čemu križ i zašto je uopće Bog morao patiti i umrijeti? Naime, znamo da je Bog u početku svijet stvorio dobrim. I sva stvorenja i sve što je Bog stvorio bilo je dobro, bilo je odraz Božje dobrote. No, u jednom je trenu čovjekovom voljom grijeh ušao u svijet. I nakon grijeha više ništa nije bilo isto u svijetu. Od tada se grijeh, poput nekakve zaraze, počeo širiti među ljudima. Zlo je postalo sve više prisutno među ljudima. Nakon grijeha više ništa nije bilo isto. Čovjek je grijehom Bogu okrenuo leđa i bio je narušen onaj izvorni rajski sklad, izvorno rajsko stanje koje je Bog namijenio za čovjeka i za sva stvorenja. Grijehom je jednostavno nastao rez. Došlo je do prekida odnosa između Boga i ljudi. I ljudi su kroz povijest spasenja pokušavali obnoviti onaj izvorni rajski sklad, pokušavali obnoviti ono izvorno stanje i povezano s Bogom. I zato su prinosili u Jeruzalemskom hramu različite životinske žrtve. Željeli su tim žrtvama dati nekakvu zadovoljštinu za svoje grijehe. Prinosili su žrtvu tako da bi prinosnik donio određenu životinju, jer je židovski zakon točno propisivao za koji grijeh se mora prinijeti kakva žrtva, tada bi prinosnik položio svoju ruku na tu životinju i smatralo se da tim činom njegov grijeh prelazi na životinju. Potom bi životinja bila ubijena, a njezina krv bila bi prolivena po oltaru, po žrtveniku. I smatralo se da je tim činom u toj žrtvi grijeh uništen. No, ljudi su bili svjesni da se nakon svih tih silnih životinskih žrtava zapravo ništa ne mijenja. Da nije bilo moguće uspostaviti onaj izvorni rajski sklad i odnos između Boga i ljudi. I u Židova je postojala tako živa svijest da se pokajanje grijeha ne može dogoditi bez žrtve. Ne zato što bi Bog bio krvoločni Bog što bi tražio žrtvu i krv, nego jer je grijeh toliko ozbiljna stvarnost da remeti, da narušava odnos između Boga i ljudi. I zato je Bog obećao ljudima poslati Mesiju,
koji će doći i spasiti ih od grijeha. I Židovi su očekivali dolazak Mesije, smatrali su da će njegovim dolaskom doći kraj vremena, kraj povijesti, da će tada nestati svako zlo i svaki grijeh, ali nisu mogli ni zamišljati da će sam Mesija, koji je ujedno i Sin Boži, morati trpjeti. To je u židovskom poimanju bilo veliko čudo i velika novost. Zašto je onda Bog morao trpjeti? Zato što sve one silne životinske žrtve koje su Židovi prinosili nisu mogle ljude pomiriti s Bogom, nisu mogle vratiti ono izvorno rajsko stanje. Poslanica Hebrejima nam kaže da te žrtve nisu bile savršene i zato je Krist došao stvariti ono što životinske žrtve nisu mogle. Dakle, ništa od onoga što je čovjek činio svojom inicijativom nije ga moglo pomiriti s Bogom. Nije postojao na svijetu niti jedan tako savršen i bezgrešan čovjek koji, čija bi žrtva bila Bogu ugodna da pomiri cijeli ljudski rod s Bogom. I zato se sam Bog prikazao kao žrtva za naše grijehe. To je, braćo i sestre, tolika nečuvena novost i to i tako veliko tajstvo koje nadilazi naš razum. To ne poznaje niti jedna religija. Da Bog dolazi na svijet, da Bog silazi s nebesa i uzima ljudsko tijelo. Sve druge religije poznaju nekakva božanstva ili bogove koji su negdje daleko na nebu, koji se ne interesiraju za svakodnevnicu ljudi, koji su nedodirljivi, koji su besmrtni. No jedino kršćanstvo poznaje Boga koji dolazi među ljude na svijet, Boga koji uzima ljudsko tijelo, boravi među ljudima. Niti jedna religija ne poznaje Boga koji prigiba svoje koljeno i pere noge običnim ribarima na posebnoj večeri. Niti jedna religija ne poznaje Boga koji daje svoj život za neprijatelje, za one koji su ga lažno optužili i koji su ga oklevetali. I to je s kršćanstvom bila toliko velika novost u ondašnjem vremenu. I to je novost i danas, jer se nalazimo pred nečim što nadilazi naše poimanje. I na prvu nam se čini da je ovo apsurdno. Bog ne samo da je postao čovjekom, ne samo da je trpio za spas čovjeka, nego Bog umire za sve, pa i za svoje neprijatelje. Razum se naš pred ovim pitanjima buni, čudi se, ne može to razumjeti, no vjera ga ne dopunjuje. U vjeri otkrivamo da Bog na zlo nije odgovorio zlom, jer Bog nema zla u sebi. Bog je čista i savršena ljubav. Ljubav koja je dala svoj život za sve pa i za neprijatelje. I gledajući samo na izvan, križ je mjesto poraza. Križ je sramota, križ je besmisao. No to je paradoks križa. Iako je na izvan Bog na križu poražen, baš suprotno, po križu nam je opet omogućen pristup Bogu. I zato je s Isusovom žrtvom na križu došao kraj prinošenja životinskih žrtava u Jeruzalemskom hramu. Ono što nije mogla postići krv životinje, učinio je Isus svojom krvju, otkupio nas. Ono što nije mogla postići krv žrtovanih janjaca, postigla je krv pravog jaganjca Božjega, Isusa Krista. Zato u svakoj svetoj misi Isusa nazivamo jagancem Božjim. On je taj pravi jaganjac, bez grijeha, bez jedne mane, koji se primio za naše spasenje i otkupljenje i čiju je žrtvu prihvatio Otac Nebeski jednom za uvijek. Kako znamo da je Bog prihvatio Isusovu žrtvu? Tako što ga je uskrisio od mrtvih. Uskrsnućem je Bog pobjedio smrt, a to znači grijeh, jer je smrt ušla u svijet kao posljedica grijeha. I braćo i sestre, nakon Kristove pobjede na križu i nakon njegova uskrsnuća, zlo i grijeh više nemaju odlučujuću riječ u svijetu. Kao što smo u Adamu svi zgriješili, tako smo u Kristu svi otkupljeni. Kao što nam je u Edenskom vrtu po drvetu došao grijeh i zlo u svijet, tako nam je po drvetu križa došlo svima otkupljenje i spasenje. I to je paradoks, da tek po smrti dolazi istinski život. I zato se kršćanstvo ne zaustavlja tek na križu. Mi kad promatramo križ, ne gledamo
tek križ kao mjesto agonije, mjesto patnje, mjesto mučenja. Ono križ to sve jest, ali križ je i više od toga. Križ je pobjednički znak, jer je Bog na križu pobjedio smrt i nama darovao vječni život. Kristov križ je pobjednički znak i zato mi danas častimo Kristov križ, zato mu se klanjamo. Zato kršćani drže križ na svojim zidovima, u svojim kućama, na svojim ulicama, na raskršćima. Zato mi se dičimo Kristovim križem, jer je to pobjednički proslavljeni znak. Braće i sestre, Bog nas je skupo platio svojom vlastitom krvlju. I to ukazuje koliko je Bogu, koliko je Isusu Kristu stalo do čovjeka. To je nečuvena novost koja je došla s kršćanstvom. Bog nas nije ljubio u nekoj šali. Božja ljubav prema nama nije bila šala. Bog se nije igrao ljubavi sa ljudima. Toliko nas je ljubio da je dao svoj život za sve nas, za naše spase. Zar ne da bismo na tom trebali biti više zahvalni? A često zapravo to tako malo i slabo cijenimo. Bog je za nas dao otkupninu, otkupio nas je od grijeha i pomirio s Bogom. Otkupljeni smo, ali hoćemo li se spasiti, hoćemo li postići vječni život, to je na nama, želimo li to postići i želimo li s Bogom surađivati. Amen. Na pitanje zla u svijetu, Isus nam je odgovorio svojim križem na način da je odgovorio molitvu. I crkva kao odjek Isusove muke i zagledana u Isusov križ ne daje odgovor na pitanje postojanja zla u svijetu, nego odgovara na Isusov način, a to je molitva. I zato crkva na Veliki petak moli sveopću molitvu vjernika u kojoj želi obuhvatiti sve potrebe čitavoga svijeta i na taj način ih pridružiti Kristovom slavnom križu. Unesimo se u ove molitve na način da ih pridružujemo i vlastite osobne molitve, želeći da ih Bog također primi na svoj križ i da postanu dio Isusove muke. Molimo, braćo i sestre, za svetu crkvu Božju, da je Bog i Gospodi naš čuva u miru i jedinstvu po svem svijetu, da provodimo spokojan i miran život na slavu svemogućega Boga Otca. Ustanite. Umolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si u Kristu objavio svoju slavu svim narodima, čuvaj djela svoga milosrđa, da Tvoja crkva raširena po svem svijetu, postojanom vjerom ustraju ispovjedanju Tvoga imena, o Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo za vi.
dijakone crkve i za sav vjerni narod. Primimo poljuba. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Tvoj duh posvećuje i ravna čitavo tijelo crkve. Usliši našu smjernu molitvu za Tvoje službenike, da darom Tvoje milosti svi Tebi vjerno služe, po Kristu Gospodinu našem. Sve više ulazimo u tajstvo Tvoga života,
te budemo u svijetu što bolji svjedoci Tvoje ljubavi, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo i za one koji Boga ne priznaju, da iskreno slijede glas savjesti i tako prispiju k Bogu Otcu sviju ljudi. Primimo polje. Sve mogući vječni Bože, Ti stvaraš u srcima ljudi potrebu da Tebe traže i smirenje kada Te nađu. Daj da uza sve zapreke zamijete znakove Tvoga milosrđa i svjedočanstvo dobrih djela, oni što u Te vjeruju, te svi radosno ispovjede Tebe, jedinoga pravoga Boga i Oca svega čovječanstva, o Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo i za sve državne poglavare, da im Bog i Gospodin naš upravi um i srce po svojoj volji, da traže mir i slobodu svih ljudi. Primimo pojedno. Sve mogući vječni Bože, u Tvojoj su ruci srca ljudi i prava naroda, milostivo pogledaj na one što nama upravljaju, da se Tvojim darom po svem svijetu učvrsti blagostanje naroda, siguran mir i sloboda vjere, o Kristu Gospodinu našem. Pogođeni zaraznom bolešću koronavirusa, da i Bog i Gospodin naš pridigne darom svoje blizine, a pokoj ne privede u zajedništvo svojih blaženih. I pokojnjena. Sve mogući vječni Bože, Tebi nitko nije tuč, Tvome srcu nitko nije dalek, učini kraj bolesti i prijetnji koja nas je snašla, pozdravi bolesne i oča ojačaj one koji ih dvore, sebi primi umrle, ohrabri one koje obuzima beznađe i sve nas ispuni rukom pouzdanja, solidarnosti i ljubavi. O Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo svemogućega Boga Otca da očisti svijet od zabluda, bolesti ukloni, glad odagna, otvori tamnice, razriješi okove, dade sigurnost putnicima, povratak iseljenicima, bolesnima zdravlje i umirućima vječno spasenje. Primimo pojedno. Sve mogući vječni Bože, Ti si utjeha žalosni i jakosti izmučeni, nek dobru do Tebe molitve oni što iz svojih nevolja viču k Tebi, da u svojim potrebama radosno iskuse pomoć Tvoje dobrote, o
Hristu gospodinu našem. Oh.
spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nas, i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u pakost, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Evo jaganjca Božeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganče. Gospodine, nisam da zovem da dižeš ovo promo, nego samo je spriječi da odrađeš duša. Na svetu priče ćemo ići na sličan način kao i za ljubljenje križa. Jedan pričestitelj će doći u podnožje crkve, kod njega će se pričestiti svi oni koji su vani i koji su pod korom i na koru. A naprijed će se pričestiti prvo zbor, onda opet ova strana, pa sljedeća strana.
Svemogući vječni Bože, Ti si nas obnovio velikim dijelom svoga milosrđa, blaženom smrću i uskrsnućem Isusa Hrista. Čuvaj u nama njegove plodove i primanjem tog tajstva daj nam snage da Ti vjerno služimo po Kristu, Gospodinu našemu. Molitvom nad vama završavamo ovu službu muke Gospodnje. Nastavlja se tišina Isusovoga groba pred kojim cijela crkva moli do uskrsnoga bdijenja koje će se dogoditi sutra navečer u 8 sati. Svjesni Isusove dobrote i njega koji leži u grobu i koji iz groba već poručuje da svjetlo nije potpuno ugašeno, nego da nas čeka zora uskrsnuća, razilazimo se svojim obiteljima. Tvoj narod, Gospodine, slavio je smrt Tvoga Sina u nadi uskrsnuća s njime. Molimo Te, blagoslovi ga i daj mu oproštenje i utjehu, učvrsti vjeru u vječno odkupljenje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.